zadnjih 5 dana je bilo baš ono stiska, ali zadnje 2 dana po ovoj kiši, po ovoj stvarno nepogodama smo uspjeli pripremiti da danas budete ovdje. I mogu stvarno reći da je ovo impresivan skup ljudi i baš mi je drago da sam vas mogao ovdje ugostiti. Supruga Ines, klinici svi koji me trpe, znači kad me nema doma i znači kad imam neke svoje lude ideje, tako da evo, jedan za njih, njima posebna zahvala. Znači naravno i našim djelatnicima veterinarske stanice Jastrebarskoj, Narija Tomas koja je osigurala ti nožice za kasnije, znači i svima koji su doprinijeli za ovaj današnji event. I zaista hvala svim vama što ste ove godine, tata Dragutin Štetner, ovdje kao terenski veterinar pronašao, evo nam i županice Martine Podlihadi, pa može pljesak. Veliki investitor u poljoprivredu i ima nas više u ta područja, znači u širok skop investicije. Pre 3 mjeseca. To su kolosalni koraci, a radi se o investiciji koja je potpuno privatna, bez javnog novca i bez državne zemlje. I znači, može se. Posebno zahvaljujem evo županici Karlovačke županije i gradonačelnici Slunja, znači koje su nas podržali od prvog trenutka i ja vjerujem da će ta investicija u roku godine dana doći u fazu da krenemo sa fizički sa radovima i znači to pokazuje se da može. Znači poduzetnici mi sami moramo znati da nekad ih kritiziramo, a sistem želi pomoći, sistem može pomoći. I'm truly delighted to be here this morning, although my team said it's going to be cold and rainy and we have to really go up the hill. I didn't believe them. Now I believe you guys. I should have worn a coat, but it's just a beautiful setting. My name is Natalie Reyes and it's a great honor to be the United States Ambassador here in beautiful Croatia. Smo govorili o nekim temeljnim postignućima u proteklih nekoliko godina, strateškim ciljevima, ali osvrnuli se na pojedinačne i konkretne izazove, jer izbjegavanjem takvih tema nećemo ostvariti ni one strateške ciljeve kojima težimo. To je prvo što ću reći. Zatim ću, naravno, i nastavno na uvodne, na prve govore, kako našeg domaćina, tako i veleposlanice Reis, naglasiti da svaka uspješna država počiva na poduzetništvu, na njegovanju poduzetništva, na stvaranju dobrih uvjeta za poduzetništvo, naravno i na efikasnom obavljanju javnih funkcija koje pretpostavljaju pitku vodu, kao što je Davorin rekao, dobre ceste, omogućavanje mobilnosti, dobro obrazovanje, adekvatan sustav socijalnih usluga, te razumijevanje i pružanje dobrih staza za kulturu i umjetnost. Biti među vama, dionicima, dakle kada konkretno govorimo sad o poduzetništvu, a na koje se svakako odnosi i ova tri mini resora unutar ministarstva, i pravosuđe, i uprava, i digitalna transformacija, sve ima itekako veliki utjecaj upravo na vas poduzetnike. I zato ta neposredna komunikacija i vaše kritike koje je Davor ovaj iznio, a ovo što se tiče pravosuđa jako malo, bio si jako blag, što se tiče zemljišnje knjige i sudskog registra na toga ohoho. A to mogu naravno reći obzirom da sam 14 godina bio odvjetnik, pa su rekli tebi će ovo biti kao odlično jer dolaziš u sustav koji ti poznaje. Ja sam rekao baš zato što dolazim u sustav, da ga znam, nisam baš nešto oduševljen, ali dobro, još sam kažu mlad, pa prihvaćam izazove i spreman sam se s njima suočiti. I siguran sam da ovi koji su prvi put ovdje, nije prvi put, da ćete ovdje često dolaziti. Danas je u Splitu, dopustite jednu kratku digresiju, u Splitu je danas proslava 45 godina upisa povijesne jezgre grada Splita u UNESCO-vu listu. I danas ministrica kulture i medija drži ozbiljni govor. Sinoć sam je vidio na koncertu Pogorelića i kaže, čuj, vidimo se u srijedu. Šta, ne dolaziš sutra? Ne, ne dolazim, pa neću to slušat tvoju temu, ja govorim o tvome gradu. Kaže, ne, idem u Tihočaj. I ti ideš u Tihočaj, kad ću ja tamo poći? Dakle, to je sad već postala ključna priča kod članova vlade, svi su jako zainteresirani ovdje doći. Zašto? Zahvaljujući ovome ovdje čovjeku. Ja njega poznam dok je bio šef gospodina. Najveći problem pravnog sustava je ogromni, enormni broj predmeta. Dakle, mi na godišnje razvijamo 1.500.000 novih predmeta. I to je ono što možda u javnosti često govorimo, jako veliki broj sudaca po glavi sudije i koji ide u budućnost. Istodobno, ako pogledamo javni sektor, u niti jednom trenutku pravno, javni i privatni sektor ne smiju biti konkurencija, nego se moraju nadopunjavati.
A ako će biti konkurencija, onda mora biti zdrava konkurencija, ali ne konkurencija pacijentu koji sa uputnicom HZZO neće moći otići u privatni sektor, zbog toga što je to grijeh socijalizma. Kako je Austrija integrirala te prebjege, te uskoke koji su došli na ovom području? Podijelila im plemstvo. Delivuk je jedna od obitelji kojih preko 30 su dobili ratno plemstvo. I sad kad se spustimo još malo dolje, vidjeli